Jeste li znali da je u Novigradu 1971. godine otvorena prva pizzerija u Jugoslaviji? Mnogo zanimljivih informacija o povijesti turizma u Novigradu donosi izložba otvorena krajem lipnja u muzeju Lapidarium. Izložba Ljetna Dolce Vita, turizam od 1960. do 1980. sprva je zamišljena kao popratni program knjige Turizam Novigrada, no prerasla je u samostalni projekt kojim je istraženo kako je i kada sve počelo. To je bio mali ribarski gradić koji se ne samo turistički, nego usto i gospodarski, i ekonomski, i kulturno, i sportski počeo razvijati upravo 60. godina. Postav izložbe prate kartuline, arhivski manifesti, unikatne fotografije, rijedak hotelski inventar i predmeti iz svakodnevne upotrebe. Među zanimljivim je izložcima i članak iz Glasa Istre koji otkriva kako i Novigrad ima svog velog Jožu. Jože Vladimir nakon te partizanske komandantske funkcije ostaje u Novigradu i 57. postaje prvi direktor turističkog društva, a kako je bio vedre naravi, izuzeto vedre naravi, uz njega se vežu mnoge priče i anegdote, kako je bio na kraju krajeva jedan dobrica i vrlo srdačan do svakoga i na neki način i sa tom svojom duhovnošću i vedrinom privlačio je ljude da dolaze i ostanu u Novigradu. S obzirom na to da je turizam i danas jedna od najvažnijih gospodarskih grana, ne samo Novigrada nego Istre i Hrvatske, za kraj izložbe postavljen je recentni projekt Život nakon turizma. Autori Ivica Mitrović i Oleg Šuran metodom spekulativne dizajnerske prakse donose kritički osvrt o učincima turizma i nude moguće alternativne scenarije koje donosi budućnost. Znači, njihov projekt ne predviđa sjajnu budućnost takvom načinu turizma kao što je danas prisutan, pa bez obzira koliko hvalili, koliko smo popunjeni, koliko smo zaradili, jer po njihovom mišljenju ide to u krivom smjeru, a osobito s klimatske promjere i uz brigu za ekologiju, takav način turizma nije održiv.